Prvo je British Airways odgodio liniju na relaciji London-Dubrovnik do 1. srpnja, a onda je stigla i pomalo očekivana odluka britanske vlade. Britanci ostaju u lockdownu do 19. srpnja. Tako je i ove turističke sezone najvažnije emitivno tržište grada Dubrovnika pod velikim upitnikom. Nije to jedina linija koja se često spominjala u predizborno vrijeme. Aviokompanija Praguza One 21. lipnja trebala je uspostaviti redovite linije na relaciji New York-Dubrovnik i Los Angeles-Dubrovnik i dolaziti u naš grad 3 puta tjedno. No izgledno je kako ove turističke sezone ni taj scenarij ipak nećemo gledati. I dok su iz turističke zajednice grada Dubrovnika poručili kako se već okreću drugim emitivnim tržištima, postavlja se pitanje hoće li i jedno od tih tržišta po brojkama noćenjima i dolascima moći zamijeniti ono britansko. Evo sada ne možemo to garantirati. Ono što ja mogu reći je da trenutno su Amerikanci broj jedan u Dubrovniku, na drugom mjestu su Hrvati koji su već mjesecima i cijelu prošlu godinu bili na prvome mjestu, tako da ne možemo nagađati o kakvim brojkama će biti riječ. Velika Britanija je zaista iznimno važna za dubrovačko tržište. Nadamo se da neće doći do toga da ih neko mora nadomjestiti u tolikom broju. Da bi stvar bila još apsurdnija, British Airways već je uspostavio redovnu liniju na relaciji London-Split i to 11. lipnja. I tako će, usprkos famoznim pismima dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, ove turističke sezone Dubrovačka zračna luka izgledno ostati bez letova tog britanskog avioprijevoznika, dok onu splitsku zračnu luku već slijeće i to jednom tjedno. A po svemu sudeći, grad Dubrovnik bi i ove turističke sezone mogao ostati bez 25% ukupnih noćenja i 15% ukupnih dolazaka koliko su sami britanski gosti činili u zlatnim godinama turizma. A predstoji za vidjeti hoće li se ovaj zabrinjavajući trend otkazivanja ili odgode letova i dalje nastaviti.